Dobro večer svima. Evo nas pomalo već na kraju dana. Umorni jesmo, ali nadam se da ćete biti zadovoljni temom koju ćemo predstaviti panelom. Moje ime je, kao što znate, Ivana Rora. Iz Hrvatske matice iseljenika dolazim i vodim odjel za marketing i promociju. U radu sa hrvatskim iseljenicima već dugih niz godina uvijek premećemo jednu te istu temu. To su nekretnine. Tako da mi je jako drago što evo večeras imamo prigodu predstaviti problem i temu nekretnina. Ja ću zamoliti Jelenu Kravoščana-Stadorović iz agencije Opereta da nam ukratko predstavi svoj rad. Dobar večer svima. Hvala Ivana. Danas na jednom od panela je bilo rečeno da vam zapravo nedostaju informacije, pa smo mi se nekako odlučili dati vam informacije ukoliko imate interes za kupnju nekretnine u Hrvatskoj. Pretpostavka je da živite izvan Hrvatske i da ili se možda želite vratiti nakon 15-20 godina, čuli smo pozitivnih priča, ili želite samo investirati u Hrvatsku. Pritom zapravo ne poznajete regulativu, ne znate, ne želite se baviti sa birokracijom, niste sigurni u pravne propise i zapravo trebate pomoć. I što sad zapravo napraviti? Trebate se obratiti stručnjaku. Na koji način? Hrvatska gospodarska komora na svojim stranicama zapravo ima licencirane agencije za nekretnine. Znači, registar agencija koje su ovlaštene za posredovanje u prometu nekretnina na tržištu Republike Hrvatske i to je otprilike početak to je trenutak od kud počinjete. Ja sam predstavnica jedne od najvećih agencija u Hrvatskoj, Opereta, znači mi smo isto tako licencirani posrednik, bavimo se najviše nekretninama, rezidencijalnim nekretninama i pripremamo u principu projekte za investitore na hrvatskom tržištu. Kako to izgleda zapravo na jednom primjeru? Odlučili ste se investirati, odlučili ste se kupiti nekretninu u Hrvatskoj, bilo da se radi o hotelu, o nekom projektu ili samo tražite kuću za odmor. I pritom ste nas kontaktirali. Mi ćemo vam dodijeliti licenciranog agenta, stručnjaka koji će zapravo biti stručnjak za ono područje koje vas interesira. Taj agent će zapravo sam obaviti informativni razgovor koji će pokazati smjer kretanja vaše potrage. Na taj način zapravo će se smanjiti traganje određeno i pomoći će vam prije donošenja same odluke kupnje. U trenutku kada pod pretpostavkom da zapravo niste u Hrvatskoj i da ćete u nekom trenutku se odlučiti doći ovdje, on će vam pripremiti nekretnine sukladno vašoj ponudi, potraženju zapravo, i ponuditi kada dođete ovdje. Cjelokupni proces zapravo će pratiti sa vama od početka, znači od trenutka dok pogledate nekretninu do završetka, do odluke, do odluke kupnje, odnosno do trenutka preuzimanja te iste nekretnine. Ono što je jako važno naglasiti, to je ta pravna sigurnost koju agencija isto tako pruža u suradnji sa pravnim timom, zapravo prati cjelokupni proces kupoprodaje. Evo, to je otprilike za početak koraci pri kupnji nekretnine. Hvala Jelena. Dakle, 5 koraka u kupnji nekretnine mogli bi olakšati primjerice svakom ko kupuje nekretninu. Međutim, mislim da su oni užasno bitni i važni za one koji žive izvan Republike Hrvatske, posebice kada govorimo o Hrvatima koji žive izvan Republike Hrvatske. Naime, znamo da izvan RH živi oko 4 milijuna Hrvata, to je podatak s kojim baratamo, raspolažemo i služimo se u medijima. Ja mislim da je taj broj i veći, znatno veći. E sad ajmo proći od pretpostavke da neko od njih bilo što kupi u Hrvatskoj ili investira. To bi bila jedna divota. Zato je, mislim, ovih 5 koraka bitno što bolje pojasniti, ali isto tako i što bolje iskomunicirati. Na današnjem panelu Bagatin je lijepo istaknuo, dakle, komunikacija, informacija iz Hrvatske je temelj što treba doći do svih ljudi koji žive izvan Republike Hrvatske, posebice Hrvata. Kod kupnje nekretnine nameće se još jedan veliki projekt, to je arhitektura i projektiranje. To je naša druga sugovornica. Dakle, to je savjet do brže bolje odluke, ali isto tako i savjet da li je neka nekretnina dobra i kao model ulaganja. Izvoli. Tako je, dobar večer svima.
Dakle, kada vi kao naši klijenti odaberete određeno zemljište i dođete k nama, mi smo tu za vas da poslušamo vaše želje. Dalje, vaše želje oblikujemo u stvarnost. Da bi tu stvarnost ostvarili, također, evo, kao što je kolegica rekla, najbitnija je međusobna suradnja. Dakle, od agencija za nekretnine do odvjetnika pa do nas projektanata. Dakle, projektantski tim, kada vi dođete sa vašim zemljištem i česticom, prvo radi analizu mogućnosti gradnje. I to je najvažniji korak da bi se moglo vidjeti da li se vaše želje mogu ostvariti i šta točno možete izgraditi na određenoj čestici. Znači, radi se analiza mogućnosti gradnje vezano uz prostorno-plansku važeću dokumentaciju na određenom području. Dalje slijede koraci izrade cijele projektne dokumentacije koje se sastoji od nekoliko faza. Znači, prvo se pristupa izradi idejnog projekta na kojem se prikupljaju posebni uvjeti od javnopravno-upravnih tijela u Hrvatskoj. Kad se skupe svi posebni uvjeti, izrađuje se glavni projekti svih pojedinih struka i tu je opet bitno da surađuje cjelokupni tim stručnjaka. Kad su glavni projekti izrađeni, mi prikupljamo potvrde na te projekte i na kraju svega se predaju cijela dokumentacija u nadležni ured za prostorno uređenje, graditeljstvo i zaštitu okoliša, te ako je sve u redu, izdaje se akt o građenju, to je građevinska dozvola. Nakon toga, znači, započinjemo sa gradnjom određene nekretnine i dalje, znači, opet u suradnji stručnog tima i određenih isto grupa, pristupamo izvođenju i zapravo ostvarenju vaše konkretne želje izgradnje nekretnine. Taj cijeli proces u Hrvatskoj ima određeno vrijeme trajanja, iskustveno negdje od 6 mjeseci do godinu dana. Ako negdje dođemo do nekih slučajnih zastoja ili otezanja, tu smo mi za vas da, znači, vas pratimo i pomognemo da čim prije riješimo određenu situaciju i dođemo do ostvarenja vašeg projekta i nekretnine. Evo, ukratko. Hvala Željka. Zašto smo išli upravo na ovaj segment arhitekture i projektiranja? Zato što vrlo često dođe kod prilikom kupnja nekretnina, ukoliko ljudi ne žive u Hrvatskoj, do određenih zabuna. Naime, naši zakoni su različiti i zakoni o građenju nisu isti u Zagrebu i Splitu. To je vrlo čest problem s kojim se mi, na primjer, susretnemo i u Hrvatskoj matici iseljenika. Ljudima treba pojasniti i objasniti, obzirom da živimo u stoljeću u kojem živimo, upravo su i ovakvi susreti i načini umrežavanja dobra stvar. Kad se tome pridoda i registar koji je promoviran na G2, onda mislim da se nalazimo na jednom dobrom putu. No, ja ću sada uključiti Don Markušića. Don ima jako puno iskustva, povratnik je. On je svoju nekretninu kupio bez problema, ali je nije uredio bez problema. Međutim, zadovoljno djeluje. Za moju osobno? Osobno, da. Ja, a sad ću govoriti malo i o problemima, da, jer nije baš sve tako ružičisto, ali nije niti crno. Tako, Don, ja te molim. Well, htio bih prvo reći da ovaj, neke ove stvari koje su problemi se ja uključim kasno, ali ne prekasno. Kao prvo, znate, na engleskom se veli koji su najvažnije stvari kad se nekretnina, ono 3P, položaj, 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 position, sam trebali reći engleski, ali onda sam htio reći na hrvatski, koji su tri, no, but you just killed my joke. Znači, position, 3P, a na hrvatskom je 3P, povjerenje. That's what I was trying to say. Anyway, tako da povjerenje u pravne savjetnike, povjerenje u agente, povjerenje u institucije, zemljišnje knjige i pravosuđe. Sada, korupcija ima svugdje, u Australiji isto, ali, znači, kao znate, ima i tu, i u pravosuđu. Ali ima nešto, kaj ne znam što je gorije, sada, dalje, korupcija ili neznanje, incompetence, ima i toga. Čak mi je žal neke te suce koji ovaj, radi iste glupe odluke, ali nema nikakav korist. Ali kad sam ja pitao jednog suca kad je odlučio nešto u sporu za nekretnine, on je odlučio na temelju ne zemljišne knjige, ne one sve dokaze što smo imali, nego na načelu pravednosti. Ne, ona treba imati jedan dio vašeg klijenta, njegovu dvorište. Zašto? To
to je pravedno. Ja sam mu rekao, to je glupost, kako možete to odlučiti? I on je rekao, žalite se. Znači, tu ja mislim da oni ne znaju koncept u smislu neovisnost sudstva. To nije neovisnost od gluposti. Tako da, jer klijent onda mora 2 godine ići na žalbu, pobijedimo onda na viši sud, ali ovaj, stvar je u tome da previše se vreme gubi. A imam ovaj, isto tako na, u praksi jedan primjer, što se tiče odnos prema dijaspori. Naprimjer, ovo je jedan, kad ću sad vam citirat, je čak podnesak na sudu. Znači, ja zastupam jednu gospođu iz Australije koji su tu, njezini rođaci htjeli uzeti njezinu nekretninu. I ovo je sad jedan odvjetnik na drugu stranu predao sudu. No, kada je tužiteljica krenula sa tužbama protiv tuženika, i onda u zagradi, ovo nije jedina, umjesto da mu je kao dobra teta iz Australije, pošalje $100, ona je odlučila zaštititi svoju imovinu. Mislim, loja je ovo napisao. Ja sam mislio ići na ovaj odvjetničku komoru, reći, come on, mislim, on to reputation of lawyers on ugrožava. I ovaj, i on onda ide dalje da njegov klijent je kao ovlašten da proda njezinu nekretninu i da je to zakonito. Ne veli zašto je. I uvijek se čuje u Hrvatskoj neka institucija radi svoj posao. A niko onda posle kad zeznu posao, niko ne veli, čekaj, zašto nisu dobar posao napravili, a ne samo nek napravi svoj posao. Tako da, hoću reći, neke stvari mogu biti legalne po zakonu, ali još uvijek je strašna prevara. I ovo, ako ćete, mogu ići dalje. Znači, ovo je jedan školski primjer kako prevariti dijasporu. Jedan doktor iz Južne Afrike, koji je odličan doktor, vi znate najveći problem u Hrvatskoj kada doktori odlaze, inače ima doktora, i on je iskusan, došao u Hrvatskoj sa familijom i blizu bolnice gdje radi, vidjeli je malo zemljište, jedan put se šestao sa ženom, vidjeli, ajdemo to kupiti za našu familiju. I on je grešku napravio, kaj ne bi možda doma napravio. On je sam pogledao zemljišne knjige, ni malo odvjetnika, ni agenta, i nazval te ljude koji su vlasnici, ja bi kupio to. Oni su rekli, ok. I on je posudio novce iz banke, njih platil, dobio građevinsku dozvolu od grada Zagreba. I onda je grad Zagreb se setil, to je naše. Mi smo to prije 40 godina to kupili od tih ljudi. Znači, oni su 2 put prodali, oni su prevaranti kada su 2 put prodali, a grad Zagreb se nije upisao. I ovi ljudi su ostali doktor bez nekretnine i još otplaćiva kredit. Sada, mi smo još uvijek na sudu. Moji kolege čak u uredu velio, mislim, on je sam kriv, you know what can you do, zakon je taj. Sutkinja me čak pozvala privatno da dođem kod nje, mislim, ne privatno, kao kaj da napravi. I ona vidi da nije to dobra stvar. Ja sam možda prekršil čak kodeks gdje sam ja... Ovaj tjedan se ova američka škola se otvara. Mi smo radili taj projekt, moja firma u vezi građevinske dozvole i sve te stvari, sa gradom Zagrebom. I onda sam ja slučajno spomenuo ovaj slučaj u grad Zagreb, iako nije on je moj klijent. I oni su, da, je, to je užas, to, ti ljudi, to se ne smije događati. I ajmo se onda dogovoriti. Problem je da odvjetnik na drugoj strani se hoće praviti faca, ne, on ide s Johnom na ove ljude. I najgore je to što taj odvjetnik s druge strane, on je bila na jednom panelu, na jednoj konferenciji za dijasporu prije par godina, ne u Jitsu, negdje drugdje, i on je govorio kako se dijaspora vara, ne smije se ovo, i sad on ide na toj drugoj strani. I poanta svega je, jedino što možemo, kako sam rekao sutkinji, ja sam tražio od nje da ako možemo dobiti neku odgodu dok mi se ne dogovorimo, jer to je jedini način. Drugi odvjetnici bi njega ostavili, doktor rekla, look, Figere, ti si napravila grešku, zakon je zakon, ali mora se ovdje izvući iz ove situacije. Mislim da u ovoj situaciji da, evo, sve te dijaspore institucije, sve te, ja sam i ovaj Transparency International i ove urede, svi koji veliju da podržavaju dijasporu, mislim da bi se trebali uključiti i za ovakve slučaje, ne samo čovjeku reći kad njima dođe, uzmite odvjetnika, nego, evo, više nije pravno rješenje. To je ono lobiranje rješenje di mora stvarno se sest i dogovoriti, a ne pusti čovjeka na cedilu.
Još jedan... Done, ja bih te samo kratko prekinula pa ćemo u drugom. Dakle, zaključak cijele te priče bi bio upravo ono zbog čega smo došli na panel o nekretninama. Ne uzimati ništa raditi sam i tražiti licenciranu agenciju za kupnju bilo čega. Jer problem je nastao u onom momentu kada bilo ko ne živi u Hrvatskoj ide u kupnju sam. Onda vrlo teško u tom slučaju institucije mogu reagirati. Mislim, to bi se dogodilo i u Njemačkoj. Da je ista stvar napravljena. To bi se, ja sigurno, zasigurno ne bi došla u Njemačku i kupovala nekretninu bez agencije. Ne bih ni mogla. Dakle, to je razlog dolaska, razlog organizacije panela, isto tako i razlog umrežavanja. To je razlog zbog čega je uspostavljen registar. To je razlog zbog čega se stalno apelira da se ide na medije, da se ide na ovakve skupove. Jer kada bi više znali o cijeloj toj problematici, kada bi znali da u Hrvatskoj postoje sigurne, certifikirane agencije koje te dovedu od prvog do petog koraka i gdje ti stvarno nemaš nikakve brige, onda sam ja sigurna da se takve stvari ne bi događale, jer u Hrvatskoj državi dijasporu nitko ne želi varati. Definitivno. Dobro, i kad se već dogodilo, moramo sad čovjeku pomoći. Definitivno. Evo, mi ćemo vidjeti da li možemo Matica, državni ured, vidjet ćemo gdje možemo potražiti pomoć, razgovarati s tobom ako treba i s njim. Excellent. Da pače, posebice jer se radi evo Hrvatu koji živi i Danskora. Hvala okay. Done, pa ćemo se opet vratiti. A sada bi prešla evo na dio koji se gdje ćemo govoriti malo o kupnji poslovnih nekretnina. Od cirka 16 do 18 eura. Čovjek je sagradio je, investitor je bio naš iseljenik, on je rođen u Austriji, on je zgradu, kupio je zemljište, projektirao je zgradu, izgradio zgradu, sad zapišite si one brojke i prodao je po yieldu 7 kad ju je napunio. Dakle, čovjek je fenomenalan biznis napravio i to naš čovjek. Dakle, to je dokaz da se ne mora svaka nekretninska transakcija završiti loše. Još jedan primjer koji vam je puno bliži je prostor u kojem se nalazimo. Pred 5 godina razgovarao sam sa gospodinom Hrgetićem koji je tada tražio prostor i imao ideju otvoriti kongresni centar. On je razgovarao sa licenciranim agentom. Mi smo pročešljali tržište, pogledali smo što je najbolje, ispregovarali i danas sjedimo upravo u investiciji našeg čovjeka iz dijaspore. Znači, nije sve bad i nije uvijek bad luck. The point was da nije sve bad. Ja ću se ništa natjecati sada koje... Ne, nego poanta je da, i ja imam puno primjera svoje prakse gdje je jako dobro. Počeli smo s mojom. Ali hoću reći, izgubit ćemo čovjeka doktora koji je jako nećemo, važan za Hrvatsku. Nećemo. Ali poanta je zato da... Zato smo tu. Da, zato smo tu i zato treba... Ove, ja sam htio reći da nema pravno rješenje, nego vi si ludite vaše services, a ja velim imam više od toga. Da mora se ove organizacije uključiti u ovakve primjere. To je poanta bila. Dona, još bi te zamolila, Tomislave, oprosti, malo da nam AKAP, evo, sekundicu predstaviš. Well, actually, da, evo, i te organizacije možeju, znači AKAP je udruženje hrvatsko-američkih stručnjaka koje se prije 3 godine osnovalo u Americi. Mi smo tu osnovali podružnicu. Actually, Steve Pavletić, osnivač i potpredsjednik AKAP-a iz Amerike će biti tu, pa on će baš govoriti o tome. Ali ukratko, to je jedna jedinstvena organizacija sada tu, jer je jedina organizacija od dijaspore koja je tu prisutna. Podružnica je, znači oni su tu, nisu osnovali hrvatsku udrugu, nego su oni baš tu. Znači svi se možete učlaniti u toj dijaspora organizacije. I radimo konkretne stvari, na primjer, napisali smo ovaj ugovor o izbjegavanju dvostrukog oporezivanja između Amerike i Hrvatske, to jako radimo na tome, američki ambasador jako to gura isto. Da? I zdravstveni turizam. Kaj ja, Ognjen Bagatin isto radi na tome, tako da evo imamo neke takve stvari kaj radimo, ali Steve će vam više reći. Da, evo, baš sam htjela da se spomene AKAP, jer evo moram konstatirati da smo mi ljetos održali Hrvatski iseljenički kongres gdje smo imali zdravstveni turizam,
Prije toga smo imali konferenciju o iseljeničkom turizmu gdje smo također govorili o nekretninama u domovini. Sad smo nedavno imali savjet vlade, sad imamo G2. Dakle, u ovoj godini imali smo, ja mislim, 7 ili 8 fenomenalnih susreta koji su vezani za Hrvate koji žive izvan RH, koji upravo rezultiraju evo ovakvim stvarima. S tim u vezi jeste i djelovanje operete na području investicija. Dakle, imamo nešto što je gotovo i što možemo ponuditi. Tim bolje da se upravo na ovakvim skupovima može i progovoriti o tome, Jelena. Pa da, zapravo je u Hrvatskoj sad dobra situacija za investiranje. Zagreb ili obala su u principu uvijek interesantni tržišno i uvijek ima dobrih projekata. Naravno, postoji ovi neistraženi dijelovi Hrvatske koji možda su trenutno zapostavljeni, ali vjerujem da pametan investitor koji ima dobru ideju možda baš može tu vidjeti priliku trenutno na tržištu koje je dinamično, možda na ovim područjima koje su zapuštene, što se investicije projekata tiče, pronaći neku svoju priliku, neki dobar deal koji se trenutno može uhvatiti. Što se tiče samih projekata, da, apsolutno Hrvatskoj ima gotovih projekata koji zapravo čekaju samo investitora i to za razni interes zapravo može zadovoljiti. Mislim da i Tomislav isto tako ima u svom portfelju mogućnosti. Ono što je nekakva ideja zapravo da se povežemo sa hrvatskim iseljenicima u toj pronalaženju zajedničkih partnera koji bi uložili u Hrvatsku ne samo na području turizma, nego i nekih drugih grana koje se mogu razviti. Naravno, na obali postoji veliki interes hotelskih lanaca, oni su sve više traže lokacije, ali isto tako Zagrebu nedostaje, ja mislim, i trenutno poslovnih kvadrata i drugih stvari, tako da apsolutno da, ima dobrih stvari. Dakle, zaključak je da je tržište nekretnina bolje nego što je bilo. Tomislava, još bi te kratko upitala, ti si sudjelovao i tim transakcijama i prodajama kad su u pitanju Hrvati izvan RH. Ja bi te zamolila da podijeliš svoje iskustva malo s nama. Pa, sa Hrvatima, malo prije smo pričao sam s predstavnicima Australske komore, sa Hrvatima i iseljenicima imamo obično dva problema. Ili je previše povjerenja ili je premalo povjerenja. Obično to počne sa previše povjerenja, oni se opeku i onda više nemaju povjerenja ni u koga. Ali mi smo izveli, evo, jedna uspješna priča je ovaj kongresni centar gdje smo svoj mali djelić odradili, ali ima tih priča i uz Jadran, ima tih priča koja u stvari nikad, to mi je žao, taj success story nikad ne dođe u novine, ima ljudi koji su investirali u obiteljske hotele, ima ljudi koji su investirali u poljoprivredu, sve češće nas pitaju za kupnju poljoprivrednog zemljišta. Na tržištu sad je zaista dobar trenutak za investiciju i danas je bolji nego što će biti za godinu ili dvije i to sad možete negdje spremiti u sef. Dakle, ne treba čekati i prepuštati takve prilike nekom drugom. Imate Kineze koji kupuju naše turističke prekrasne komplekse, Arapi investiraju na Hvaru, Norvežani investiraju na Krku, Kinezi grade infrastrukturu, investiraju u luku Rijeka, evo sad smo čuli, Japanci bi gradili termoelektrane i jednostavno iseljena Hrvatska treba shvatiti da ovdje nije lako raditi, ali ako mogu Kinezi, ako mogu Arapi, Rusi, Amerikanci, sigurno onda možemo i mi. A prednost iseljene Hrvatske je što ćete uvijek od nas koji smo rođeni ovdje imati ekstra simpatiju. Ja ne znam koliko to pomaže kad predeš zahtjev za građevinsku dozvolu, ali nama kad uđe neko iz Australije ili iz Kanade, on nam je ekstra drag. Evo. To je definitivno, jer taj moment kod Hrvata koji žive izvan Hrvatske emotivni je uvijek bitan i nazočan. Mi imamo recimo i slučaj jedne kozmetičke tvrtke i gospođe koja je to izvrsno vodila. Međutim, imate moment kada ne znamo da li je kupnja nekretnine u centru grada dobra za biznis koji bi ona htjela ili ne. Evo tu je recimo taj segment arhitekture i projektiranja koji je vrlo često zanemaren, a koji bi doista trebalo istaći, jer zašto? Nastupi nesporazum.
i možda se odustane od krupne nekretnine ili možda čovjek shvati, aha, oni mene tamo ne žele. A zapravo se uopće ne radi o tome, nego se možda zapravo radi o prenamjeni prostora, o papirima koji oni vele papirima, zapravo nekim zakonskim normama koje se dovoljno dobro ne razumiju. Željka, molim te. Tako je, ovoga. Zato, evo, opet ponavljamo, zato smo mi tu za vas i slobodno dođite i obratite se nama sa vašim željama i sa vašim planovima. Tako da mi možemo pregledati određenu nekretninu i vidjeti da li to što vi želite ostvariti u njoj, da li je to moguće. Jer isto opet smo vezani u zakonodavstvo i uz važeću prostorno-plansku dokumentaciju. Tako imamo jako pozitivnih iskustava gdje smo ljude usmjerili da možda nije ta određena nekretnina koju su zagledali moguća da u njoj ostvare sve što su htjeli za svoj poslovni prostor. Od veličine prostora, parkirališnih mjesta, ostalih lokacijskih uvjeta, da do njih lako dođe dostava ili da oni svoje proizvode plasiraju dalje na tržište. Već smo im onda preporučili u suradnji sa našom agencijom neki novi prostor, novu lokaciju i napravili kvalitetan projekt da ostvare stvarno sve svoje želje vrlo kvalitetno i u poslovnom smislu nastave suradnju sa uspjehom. Rezultat tog zajedničkog rada je bio da je jedna prirodna kozmetika koja je prepoznata u cijelom svijetu, koja svoje proizvode plasira u Kinu i Japan, je ostala u Zagrebu. Iako je imala fenomenalnu ponudu da recimo to puno povoljnije i bolje i jeftinije proizvodi u nekoj drugoj zemlji. Dakle, to je ona temeljna zadaća i temeljna uloga. Informacija i umrežavanje. I mislim da, evo opet ponavljam, da se stvara i otvara jedan dobar i siguran put. Dobar i siguran put stvaranja prije svega povjerenja, Done. I ne ostavi čovjeka na cjedilu. Jer doktor je još uvijek tu i htio sam reći, drugi odvjetnici bi odustali od njega. A stvar je o tome, imamo i priliku sa našim ljudima, mi sada svi govorimo o kupnju, jel? I da mora biti dobre priče, tako da drugi isto kupuju. Ali ima još nešto prije toga. Puno naši ljudi već imaju tu neku zemlju, naslijedili su ili nešto napravili, neki ispravak, da oni, znači oni trebaju pomoć već ono što već imaju. Ako tu već ima problema, onda mislim kaj će biti onak neko hoće kupiti. Tako da, ali nije sve samo u Hrvatskoj. Ako vam mogu dati jedan primjer, australske odvjetnike, znači jedan Australac je htjel tu samo napraviti jedan ispravak u zemljiške knjige i australski odvjetnici, je, bili su hrvatsko podrijetlo tamo i oni su mu dosta novca uzeli i oni su samo preporučili nekoga tu u Hrvatskoj. I to je bilo samo nešto administrativno, ispravak, ništa ono. I taj je uzel tu ovaj nekog procjenitelja, procjenil nekretnine na milijone i onda tarifa i izdal račun za 65.000 eura. I taj onda Australac se meni, i onda uzel drugu godinu ga tu. Ja nisam preuzel taj slučaj. Ja sam rekao, gle, ovo će biti jako teško na sud, on ima sad račun, ima sve te dokaze, pravno, it's looking bad. Ali, rješenje je, odi uzmi australskog odvjetnika, tuži ove australske odvjetnike, kaj su oni krivo napravili, i nek oni tebe traži odštetu od njih, ak se bilo kaj tu dogodi, i budeš vidjeli da će oni prvo ovoga pitbula njegovoga tamo reći da im prestane s tim, da nije u redu. Tako da, hoću reći, ima problema na sve strane. Ja sam imala klijente tu iz Zagreba, koji su naslijedili nešto u zapadnoj Australiji. Išli smo na sud na West Australia Supreme Court i tamo morali smo se nagoditi. Nije bilo onak kako su oni mislili da će oni dobiti sve, nisu mogli dobiti sve, jer je morala biti nagodba. Da su išli na sud, platili bi $200,000 bi to koštalo. Mislim, tu može stvarno svaki doći na Vrhovni sud i čak na Ustavni sud i tak, ali u Australiji nema šanse. Tako da, evo, vidiš, naši su morali odustati od nekretnine, mislim, ne od nekretnine, nego od dogovora, morali su se nagoditi, nisu dobili sve kaj su mislili, u australski sistem. Tako da, ima problema na sve strane, jednostavno se mora naći rješenje, iako nije pravno. Komunikacijom, dakle, na pravom mjestu. Imam jedno pitanje, možda i na svima, ali evo, Jelena, dakle, ukoliko u projektu Korijeni privatne nekretnine. Dakle, obitelj želi znati kakva je situacija da kupi nekad nekretninu u kraju svojih roditelja. Oni su daleko, nemaju vremena ni googlati, ti vrlo dobro poznaješ osobe koje za to nemaju vremena. Dakle, prepuste se kompletno agenciji. Koliko jedna agencija u Hrvatskoj može, na primjer, izaći evo tu u susret? Pa,
apsolutno to je funkcija zapravo agencije da prepozna potrebu klijenta i da pronađe adekvatno rješenje za njega. Ono što definitivno mi imamo licencirane stručnjake koji u trenutku kada klijent dođe sa određenim upitom, netko će ga preuzeti i njime će se baviti. Na način da će sve dobro, znači prije svega napraviti dobar uvodni razgovor i onda napraviti određeno istraživanje i ponudu adekvatnu njegovom upitu. Mi smo definitivno spremni se oformiti ukoliko je potrebno zapravo i uzeti osobu u agenciji koja bi bila usko specijalizirana za ovakve situacije. To je ono pitanje Tomislave o kojoj smo i razgovarali, kad bi možda postojala agencija za Hrvate izvan RH. Nekad smo je nazivali hrvatskim iseljenicima, pa tipa treba izraditi plesnu dvoranu jer evo nema ih u centru grada. Ali postoji investitor koji se neće vratiti živjeti tu, ostaće živjeti u Njemačkoj, ali bi vrlo rado izradio tu plesnu dvoranu. Pa uvijek je teško imati agenciju koja će biti samo usmjerena Hrvatima. Dao Bog da će biti toliki promet da i takve firme mogu preživjeti. U našem sektoru nije velika lova, whatever you might think. Ali svakako postoji i mi kolege među sobom dobro znaju da postoji neko probrano društvo, 5, 10, možda 15 najboljih agencija unutar Hrvatske, ovisno o teritoriju na kojem su aktivne i koje će vam sigurno pružiti uslugu na razini one koju možete dobiti u Sidniju, u Minhenu, u, ne znam, evo, Tokiju, name it. Znači, važna je i hvala na prilici da Jelena i ja pošaljemo tu poruku. Imate, u Hrvatskoj postoje educirani profesionalci s kojima možete razgovarati. Postoje i firme koje vam mogu omogućiti niz usluga sve pod jednom krovom. Postoje grupe firmi koje vam mogu ono gdje uz jedan kontakt, single kontakt, možete obaviti puno toga i nemojte se bojati pitat. Nama je svima, mislim, mi se ne bavimo nekretninama, nego informacijama, jel tako? Nama je posao dati informacije. Nemojte se bojati pitat bilo kojeg od sudionika panela ako vas nešto zanima. Vrijeme panela je prekratko da obradimo sve teme, ali siguran sam da preko Ivane, preko Matice, preko Mare i Josipa možete doći do bilo koga od nas i ako imate kako konkretno pitanje ili vas zanima neko konkretno tržište, pitajte, tu smo. Evo, svi ćemo, siguran sam, sa zadovoljstvom pomoći. Evo, obzirom da imamo 4 minute, 5 minuta, ne znam je li me ko gleda iz organizacije, možda ima neko pitanje, pa evo, izvolite. Evo. Ja ću sad s mikrofonom šetati jer ne vidim. Hvala, imam jedno pitanje za vas. U vezi niko ne priča za porez kad se plaća na nekretnine. Kad se kupuje jedna nekretnina, dobite procjenu za porez, platite porez, nakon 3 godine porezna uprava kaže niste dosta platili porez. Po našem procjeni vaša nekretnina vrijedi 3, 4, 5 puta više, imate 15 dana da platite porez. Šta je to? To je svinjarija za koju sam čuo da se događa. Ja ju ne mogu drukčije... Ja pitam zbog sebe. To se meni dogodilo. Ne mogu drukčije nazvati to nego svinjarijom. Ne vjerujem baš da su precijenili 500%, ali čuli smo za slične slučajeve. Ne ostaje vam drugo nego žalba i imate stručnjake poput Dona koji će vam to izganjati uz pomoć vještaka i jednostavno upustite se u spor. Morate dati prigovor na to rješenje jer svinjarija je svinjarija. Ne znam što bi drugo rekao. Evo, ja bi se malo nadovezala jer također sam i stalni sudski vještak za nekretnine i procjenu nekretnina. Dakle, ima takvih slučajeva i k nama dolaze isto tako klijenti kao vi vezano uz to. I mi kao vještaci, znači, postoji sad, naravno, zakonodavstvo i zakon po kojem se napravi ponovna procjena vaše nekretnine i ta procjena se predaje ponovno u nadležnu poreznu službu koja, ako i dalje ne smatra da oni baš nisu suglasni s njim, to dalje daju u proces.
ali apsolutno onda uz procjenu ovlaštenog sudskog vještaka i isto tako obavezno odvjetnika koji će vas zastupati, možete se boriti za dalje i postoje rješenja. Evo. Teško je, ali ima. Hoću vam ja sad reći jedan horror story, tako zvani. Ja sam kupio sam stan na Lošinju, Velom Lošinju, tamo smo nekad imali dosta tog posla, ja sam htio to vratiti natrag, sve je bilo u redu, cijena je bila visoka, naravna stvar, ali ja sam baš to htio i kupio sam to i nakon nekog vremena stan je registriran, sad sam ja vlasnik. Ja živim u Kanadi, ja ne živim u Zagrebu i čak čekam da mi ovaj porezni sustav pošalje nekakvi račun, da platim taj porez. Ne, račun ne dolazi i ja sam jedan put gledam, imam račun u Hrvatskoj, račun je smrznut. A i počišćen do zadnje lipe. Sve su mi uzeli, a da mi nisu rekli da trebam platiti porez. I sad ja pitam, ja se čudim otkud, ne kaže mi ništa, od kom je smrznuo taj moj račun. Ja pitam banku, nemoj pojma. I vele, odite FINA. Ta famozna FINA mi je to napravila, ja ne znam kako to može biti, jer to na zapadu apsolutno ne postoji. To je nešto nedopustivo da se neko miješa u vaš račun. Odim ja u FINA-u, što mi je rekli ovako, rekli su mi sad pošaljite još novaca pa će vam oni to onda nadoplatiti do kraja i sve će biti u redu. Ja pošaljem novac na račun, ništa se ne događa, više dana i tako dalje. Odem ja u banku, oni mi kaže, sad morate reći kad ste vi to platili, koji datum, koliko novaca, na koji račun i tako dalje. Sad rekao, pa šta je vama? Zašto je to važno? Važno je da ima novaca, točka, ne? Odem ja u FINA-u, a FINA kaže, je, vi ste tu stavili račun, ali banka vam to mora osloboditi te novce da ih mi možemo uzeti. Bez mojeg pitanja su ih uzeli, sad sa mojim pristankom ih ne mogu uzeti više. Odem ja odmah u banku, a banka mi kaže, ne, FINA jedina može to napraviti. I u FINA-i i u banci sam morao nekakve izjave napisati da ja hoću da se to riješi, ja neću da to ostane dalje. Ali ja imam dojam da ta FINA ne želi riješiti taj slučaj. Da ona to što duže drži i da otežava i možda i onemogućava rješavanje tih sistema, nego se sve radi tako da dođe do ovrha gdje onda neki drugi ljudi naprave novce. Evo, kolegica će vam... Evo, sad mi molim se odgovoriti kako je to moguće da se to tako nešto događa. Meni je žao zbog vašeg... Evo, kratko, žao mi je zbog vašeg iskustva. Nažalost, to nema veze sa agencijama i sa odvjetnicima, to ima veze sa ovršnim zakonom na kojeg mi, nažalost, ne možemo utjecati. Ono što samo možemo savjetovati kako biste izbjegli takve situacije, koliko angažirate stručnjaka, licenciranu agenciju za nekretnine ili odvjetnika, on će vas svakako znati upozoriti da porez se u Hrvatskoj plaća i da postoji za to određen rok. Što postoji rok 30 dana i izdaje se porezno rješenje, vjerojatno je dobiveno na adresu gdje je nekretnina, a tamo nije, vi niste to zaprimili. Tako da, evo, to je sad sve pretpostavka. Ja vas apsolutno razumijem. To vam je velika tema u Hrvatskoj. Da, to je. Definitivno. Postoje već takve inicijative, ali to nije tema nekretnine. Da, to nije, evo. Odgovorili smo koliko smo mogli. Ja se ispričavam, ja bih zamolila, evo Ružu, imamo još jednu minutu. Ja bi vas prekinula, nemojte se ljutiti. Porezna rješenja vam je došlo na adresu gdje ste bili prijavljeni, sigurno, provjerite. E, ali ste negdje bili prijavljeni i tu je došlo porezno rješenje sigurno. Slučajno znam jer sam imala to nedavno, prema tome došlo je sigurno. Ruža, molim.
Imamo još minutu, inače će nas udaviti. Da, u biti tu je problem zbog tog reguliranja prebivališta, što točno, veliki dio točno, ljudi nije to regulirao. Točno. Međutim, ja imam jedno drugo pitanje. Zbog automatske izmjene podataka između Švicarske i Hrvatske, ne znam kak je s drugim zemljama, imamo evo zadnju godinu dana i intenzivno meni se javljaju ljudi. Dakle, svi su dužni koji imaju prebivalište u Švicarskoj deklarirati nekretnine koje imaju bilo gdje u inozemstvu. I to veliki dio Hrvata nije učinio i sad su između ostalog u prekršaju. Neki od njih moraju i 10 godina unatrag platiti i tak dalje. Meni se postavlja pitanje da treba procijeniti nekretninu. Neki su naslijedili, neki su kupili, neki nemaju pojma o vrijednosti. Da li smo kod vas, da li ste vi prava adresa? Dakle, rekli ste malo prije ovlašten sudski vještak. Je li to prava adresa nekoga tko može procijeniti vrijednost nekretnine? I još samo jedno, da li to vi možete napraviti i za nekretnine koje su diljem Hrvatske? Da li se vama mogu... Apsolutno. Ok, hvala lijepa. Evo, ja mislim da smo 45 minuta, 46. Evo, nameće se, ja mislim, potreba da Forum Centar organizira konferenciju o nekretninama. Hvala puno, hvala svima, hvala mojim panelistima. Veliki pljesak panelistima i gospođi moderatorici.